Ja sam Jurica Korade, nastavnik sam engleskog jezika i Erasmus Plus koordinator međunarodnih projekata u Komercijalnoj trgovačkoj školi Bjelovar. 3, 2, 1, Uz redovne poslovne obaveze volontiram i udruzi skauta Sveti Juraj Bjelovar gdje radim sa djecom i mladima. Član sam udruge od 2005. godine, a prvu dužnost vođenja izviđačke patrole sam preuzeo u 1. razredu srednje škole. Prošle godine sam postao i licencirani voditelj višednevnih aktivnosti u Savezu izviđača Hrvatske, te smo kao udruga nedavno organizirali zimovanje za naše članove u Orahovici na obroncima Papuka. Naša udruga funkcionira isključivo zahvaljujući trudu i radu volontera koji su prepoznali dobrobiti izviđačke metode rada sa djecom i mladima. Djecu učimo kako da funkcioniraju kao samostalne, snalažljive i društveno odgovorne osobe, ali i kako da budu dio kolektiva. A redovno organiziramo i aktivnosti gdje upoznaju sve krajeve Lijepe naše te ljude koji tamo žive. Svoje slobodno vrijeme posvećujem izgradnji obiteljske kuće. Ja sam Jurica i ovo su bila moja 3 frtalja.